Dragi gledatelji, nastavljamo sa proučavanjem knjige Otkrivenja. Upravo je to knjiga koja nam otkriva mnoga pitanja koja su važna za sve kršćane, a i oni koji nisu kršćani. Isus nam želi otkriti mnoga pitanja kao što je zvijer, koja je prva zvijer, koja je druga zvijer, što je to žig zvijeri, što je Božji znak i mnoga druga. Evo, ostanite sa nama. Evo ima jedan poznati stih koji mnogi pokušavaju objašnjavati, naravno postoje različite interpretacije, a stih glasi ovako u Otkrivenju 13.16: "I čini da svi, i mali i veliki, i bogati, i siromašni, i slobodnjaci, i robovi prime žig u svoju desnicu ili u svoja čela." Ja vjerujem da si ti isto čuo puno interpretacija na ovu temu i ovaj stih je zaista vrlo onako intrigantan što bi to bilo žig i upravo ćemo mi sad polako otkrivati. No prije nego otkrimo odmah što kaže ovdje u Otkrivenju i što to zapravo znači, idemo malo nekakva uvodna pitanja koje su za nas bitna da bismo došli do toga. Što je Ivan vidio u Otkrivenju 13.1 i kako to razumijemo u svjetlu proučavanja Danijela? Kako možemo dakle povezati sada Otkrivenje sa Danijelom? Kakve sličnosti ima? Da, on kaže da je stajao na morskoj obali i da vidio zvijer gdje izlazi iz mora. Ima 7 glava, 10 rogova, na rogovima 10 kruna, a glavama ime bogohulno. Znači, već smo prije vidjeli da zvijeri predstavljaju nekakve političke sustave. Na ovome svijetu, ako ovdje kaže da se spominje bogohulna komponenta, znači da ova zvijer sa onim što radi, što govori, se protivi Bogu izravno. Zatim ovdje usporedba, Danijel kaže da su 4 goleme zvijeri izašle iz mora, jedna drugačija od druge, to je bilo par lekcija unazad, smo vidjeli, znači da su to bila ona 4 velika carstva iz starog doba. I kad izlazi iz mora, znači da dolazi iz gusto naseljenih područja, iz naroda koji su tu bili, jel? Jer more predstavlja narode. Da, more predstavlja narode i tako. I ova zvijer također dolazi ne sa nekog pustog područja, nego se formira na prostoru gdje živi puno ljudi, gdje je velika koncentracija, vidjet ćemo kasnije njezin identitet, znači na poziciji, na mjestu gdje je tada, ajmo reći, nekako svjetsko središte, tadašnji poznati stari svijet, je kultura i tako dalje, koja je dominantna, koja ima svoju vrlo jaku ulogu u tadašnjem svijetu, sve ono sporedno što se događalo, povijest to spominje kao neke sporedne civilizacije i tako dalje. Ovdje je bio centar događanja, centar svega i u skladu s time, znači ovdje vidimo neku simboliku zvijeri, 7 glava, 10 rogova. Sjećamo se da jedna od ove 4 zvijeri imala 10 rogova, pa su 3 iščupana, pa se pojavio jedan koji je, kaže, govorio bogohulne stvari. To sad vidimo da postoji izravna paralela između ova dva viđenja. Da, pa evo što možemo naučiti iz činjenice da se neke upravo tjelesne osobine zvijeri povezuju sa 4 zvijeri o kojima smo proučavali ranije, baš upravo iz Danijela. Dakle, vidimo sličnost tih 4 zvijeri, zato su vrlo slične i Danijelova knjiga i Otkrivenja. Da, ta zvijer koju je Ivan vidio, kaže, bila je nalik leopardu, noge kao medvjeda i usta kao ralje lavlje. Ovdje sad je dalje Danijelov san opisan, on je sanjao, kaže, one 4 zvijeri, prva je, kaže, bila kao lav sa orlovskim krilima, druga je bila kao medvjed, koji je hramao na jednu stranu, i treća je bila, kaže, kao leopard koji ima 4 glave i 4 krila, jel? Znači vidimo medvjed, lav i leopard se spominju, sva 3 slučaja. Ako gledamo na kojem se području razvila ova zvijer, znači ako ona ima osobine ove 3, onda možemo zaključiti da ona na povijesnu scenu nastupa nakon njih. Znači to je bio neki logičan redoslijed. Ove 3 zvijeri su prošle i pojavila se u ovom Danijelovom snu ona 4. koja, kaže, nije mogu usporediti s ničime u prirodi. Da imala, kaže, željezne zube i željezne kandže, što u prirodi također ne postoji, jedan anorganski materijal na nekakve životinje, jel? A onda kad vidimo ovu zvijer koja je kao nekakva amalgam ili himera, kao da su ju ljudi u laboratoriju sklapali od raznih dijelova, tako malo kao iz nekog filma znanstvene fantastike, i ta zvijer je ova zvijer sa, što je strašna, iz Danijelovog sna, koja ima željezne nokte, i to vidimo da bi one zapravo predstavljali jednu te istu instituciju, odnosno ova zvijer sa 10 rogova, koja kod Danijela se spominje, ona imala 2 faze.
Prva je bila tih 10 rogova, a onda kaže su 3 roga iščupane i pojavi se jedan rog koji dominira, koji je inteligentan, koji govori velike stvari, koji se protivi Bogu. Što znači da bi ova druga zvijer zapravo predstavljala drugu fazu ove nemani željezne, jel, sa željeznim noktima i tako dalje. Znači, ako detektirali smo ovu zvijer kao Rim, poganski Rim, a onda dolazi kršćanski Rim pod rimokatoličkom crkvom. Dakle, ova zvijer, ovaj amalgam koji ovako čudno izgleda, bi zapravo predstavljao rimokatolički sustav. I sad kad vidimo koje su to osobine je ona naslijedila, zašto je Ivanu prikazano na ovaj način. Znači, Bog je dao san i Danijelu, dao je viđenje Ivanu. Znači, možemo reći, isti izvor je dao jedno i drugo viđenje, odnosno san. Tako da možemo razumjeti, ako pogledamo osobine te kršćanske faze Rima, znači rimokatoličke, koje osobine ona ima i kako se one slažu s ovim prethodnim sustavima, jel tako? Znači, Babilon, kao Babilon, on je bio predstavljen lavom, je bio simbol suprotstavljanja Bogu. Ova institucija, vidjet ćemo, a i već smo do sad govorili, sa vjerovanjima koja promovira, sa svima ono što govori, je potpuno iskrivila poimanje Boga, spasenja, Božjeg zakona i tako dalje, uvela je hrpu stvari koje tu ne pripadaju. Dakle, ono posao koji ona radi je da se protivi Bogu. I na taj način ona nasljeđuje Babilon. Drugo carstvo bilo je Perzijsko i osobina Perzijskog carstva je bilo da je imalo nepromjenjive zakone. Kad se jedan zakon donese, onda se nije mogao više ukinuti, nego onda su pravnici morali raditi neke zavrzlame da napišu neki novi zakon koji bi ovo zaobišao i tako dalje. Dakle, nepromjenjivost. Ovo je institucija koja se ne mijenja već od 1500 godina, ajmo reći, od kad postoji. Ona stalno ima jedan te isti cilj. Danas trenutno nema prevlast u političku svijetu koju je imala u ono vrijeme srednjeg vijeka, ali ciljevi koje onda imala i danas ima i nastoji ih ostvariti. Vidjet ćemo da će u budućnosti se približiti onom idealu iz srednjeg vijeka do određenog stupnja. Jel? Da. Znači, od Medo-Perzije naslijedili su nepromjenjivost. Treće carstvo je bilo Grčko i Grci ono svo vrijeme znači bili dominantni, jedno od ta 3 carstva, veliko. Današnja Grčka je jedna mala država u svjetskim razmjerima, 10 milijuna ljudi. Nema neki utjecaj u svijetu, znači poznate po turizmu, po kulturi, povijesnim tim nekim spomenicima i to. Ali iz vremena one Grčke, znači ova današnja Grčka je pravoslavna kršćanska zemlja, da tako kažemo, dok je ono bilo pogansko carstvo, od onog vremena do danas ostajala grčka filozofija. Znači, u 2000 godina sve što se mijenjalo u svijetu, kolike promjene u politici, u kulturi, u društvu, novi svijet otkriven, tehnologija, sve živo, grčka filozofija je ostala dominantna u zapadnom svijetu i danas se kaže da zapadni svijet se temelji na rimskom pravu, grčkoj filozofiji i judeo-kršćanskoj etici. To je otprilike, ajmo reći, mi smo dio tog svijeta gdje živimo. Grčka filozofija, znači, od onda na ovome je ostala. I to je grčka filozofija kad se proučavaju prva stoljeća kršćanstva, prvih 100 godina kršćanstva, crkva je bila, držala se samo Biblije, ničeg drugog. Znači na putu na kojem je Krist ostavio na zemlji. A onda kako su apostoli vjerovali. Tako su apostoli vjerovali. A onda su apostoli umrli i polako dolaze neki novi ljudi u crkvi, novi crkveni oci, kojima je jako bila zanimljiva grčka filozofija, grčka mistika, razne razmišljanja grčkih filozofa i počeli su to proučavati i onda su došli na genijalnu ideju da to nekako pomiješaju sa biblijskim učenjima. Da, vrlo zanimljivo ove 3 karakteristike. I tome smo dobili, znači, jedan amalgam poganizma i kršćanstva koji od 538. godine na ovamo vlada praktički nad Europom, koji, znači, potpuno iskrivljena učenja biblijska pomiješana sa raznim idejama iz grčke filozofije, besmrtnost duše, razni zagovor svetaca, molitve za mrtve i tako dalje. Hrpa ideja koje nigdje veze nemaju s Biblijom su ušle u crkvu, postale su dio tradicije, razni poganski praznici su kristijanizirani kao Uskrs i Božić i tako dalje. I sve to skupa jedan novi sustav koji se naziva kršćanskim, ali koji sa Bogom veze puno nema. Ali koji uz pomoć svjetovne vlasti prisiljava ljude da vjeruju onako kako oni to zahtijevaju. Znači, na taj način je ova institucija, ova zvijer naslijedila prethodne 3.
Da, odlično, jako si lijepo to opisao. Dakle, stvarno ove karakteristike opisuju ovaj period. Evo da ponovimo koliko je trajao taj period, koliko su oni, ta institucija koliko je vladala i to je detaljno, evo, rekli smo i ranije, ali evo da ponovimo. 1260 godina, znači ovdje se sad spominje 42 mjeseca, vremena je 3,5 vremena, znači mjesec prosječno ima 30 dana, ovdje se govori o terminologiji iz proročanstava gdje jedna godina ima 360 dana, 12 mjeseci po 30 dana, znači 42 mjeseca bilo 1260 proročkih dana, po principu dan za godinu, to je 1260 godina. Odnosno ovdje se spominje, kaže vrijeme, vremena i pol vremena, znači vrijeme, jednina vremena, prva množina, to su 2 vremena, znači 3 vremena i 3,5 vremena. Vrijeme je jedna godina opet, kad pretvorimo u dane, opet dobijemo 1260 dana. Znači, ne možemo pogriješiti. Ne možemo pogriješiti, znači 538. godine su uklonjeni zadnji znači, narod koji je na području Italije ometao rimskog biskupa, to su bili ovi istočni Goti, jel? Koji su i poraženi u nekim bitkama, na kraju su se i povukli, na kraju su se i priklonili cijele priče. Oni su čak prihvatili arijanska vjerovanja i tu je bio sukob. Oni su se i tu pokorili crkvi, jeli na kraju 538. godine rimski biskup tadašnji ima mogućnost da nesmetano obavlja i svjetovnu vlast i crkvenu. I kasnije onda kad zadobiva francuskog kralja Karla Velikog, odnosno Klodovika, kad oni pristaju uz njega, onda oni postaju udarna sila, znači rimskog biskupa, oni ratuju za njegove interese i na taj način cijela Europa, znači cijeli svijet dolazi u to područje srednjeg vijeka, mračnog srednjeg vijeka, to svi povjesničari objektivni kažu jedno vrijeme kakvog nikad nije bilo na zemlji, koje je jako dugo trajalo i sva sreća prošlo je. Na kraju vremena će biti nešto slično tome, ali jako kratko. Znači, ovo vrijeme je prošlo, završilo je 1798. godine, znači kad je de facto francuska vojska, tada kad je krenulo osvajanje Europe, je papu odvelo zarobljeništvo i oduzela mu je i tu svjetovnu vlast i silu koju je imao, jel? I znači te 2 godine označavaju period gdje su se dogodili neki ključni događaji. Naravno, papinska moć je prestala postojati i prije 1798. Nije to odjednom i to da progon za sve već bila rijeđa u Europi. 25 godina ranije su europski vladari naredili recimo tadašnjem papi da zabrani jezuitski red, njihovo djelovanje, jer su oni jako puno se petljali politiku i revolucije i tako dalje. Znači, moć je polako slabila, ali ovo je bilo de facto. I znači, kad se promatraju svi aspekti te sile i sva proročanstva, onda su ove 2 godine ipak granične. Znači, tu ne možemo pogriješiti. Dobro, pa da vidimo onda kako je ta nadmoć zvijeri nalik leoparda bila umanjena. Što nam kaže u Otkrivenju konkretno? Pa ovo što smo rekli za Napoleona i vojske, to je bilo prorečen detalj. Kaže, vidjeh jednu od njezinih glava kao na smrt zaklanu, ili nekim prevodima kaže ranjenu na smrt. Znači, ranjenu, ne ubijenu, nego ranjenu. I smrta je se rana izliječi i sva se zemlja zanijela za zvijeri. Znači, ovo je sad drugi dio stiha je već proročanski iz naše perspektive, jer se ovo još ne događa u potpunosti. Znači, ovo je bilo. Znači, ta institucija je smrtno ranjena i mnogi ljudi u to vrijeme, kad se ovo dogodilo, su mislili da je sa Rimokatoličkom crkvom gotovo. Ne u smislu da postoji kao organizacija i samih vjernika, nego da više nikad neće imati tu moć koju je do tada imala. Je to gotovo i da sad nastupa neko novo doba. I to je donekle i bilo tako, ali sama institucija je ostala. Par godina kasnije izabrani novi papa koji ima tolike ovlasti, ali institucija i tradicija papa, evo je traje i dalje. Znači dalje se oni biraju, u miru dolaze drugi i tako dalje. I ovdje je proročanski dio, kaže, smrtna je se rana izliječi, sva se zemlja zanijela za zvijeri. Tu sad treba napomenuti šta se još događalo među vremenu. 1870. godine sve ove države na Apeninskom poluotoku su se ujedinile u Italiju. Do tada je bila rascjepkana, na hrpu država. I tadašnja Giuseppe Garibaldi, koji je vodio cijeli taj pokret na kraju i koji je bio tada kralj novi, oni su, tada papi koji je trenutno bio na sceni, su oduzeli ne samo da nije imao onu moć koju je prije imao, nego su čak oduzeli materijalna neka sredstva u Vatikanu, konkretno nekoliko onih palača za cijelo područje. Mislim da su samo 4 zgrade ostale pod njegovom jurisdikcijom. Znači, de facto ono ograničeni totalno. 1929. godine Benito Mussolini, kad je došao na vlast u Italiji, on je poništio ove odredbe, tako da se na cijeloj teritoriji države Vatikan ponovo uspostavlja jurisdikcija, znači
pape i na taj način mnogi su kad su to promatrali rekli da je to jedan od koraka gdje se ova rana smrtna polako liječi. Znači sve ono što je gubio prije sad polako zadobiva. I konačno, ako gledamo danas, popularnost samog pape i općenito angažman katoličke crkve u nekim segmentima razvaljenog svijeta današnje, koje je razvaljeno mnogome, doprinose tome, znači da ljudi koji nisu ni kršćani, ni vjernici i tako dalje, na papu se neke humanističke točke gledišta koji poziva na, ne znam, na mir, kad su ratovi, koji poziva na toleranciju, na razumijevanje, na brigu za siromašne, za radnike i tako dalje, gledaju kao na jako pozitivnu figuru. I to je sad jedan potpuni salto mortale u odnosu na prije 200 godina, kad su ljudi znali šta je ta institucija radila, koje su njezina učenja i kako se ponašala. Znači danas ljudi imaju sasvim drugu sliku o tome jer oni trenutno pričaju nešto drugo. Ali rekli smo u onom prvom poglavlju da se ta institucija nikad ne mijenja. Mijenja samo retoriku i način na koji nastupa i djeluje svijetu, ali osnovni ciljevi su isti, a to je da svjetska nadmoć, da ju se svi počine, da ju se svi pokoravaju. Da. Pa onda koje postupke je zvijer poduzela? Pa evo kaže, otvori usta svoje da huli na Boga, da pohvali ime njegove i šator njegove one što u nebu prebivaju. Znači, rekli smo, učenja koja su oni promovirali su potpuno negirala Boga onako kakav jeste i način spasenja. Znači, mijenjali su Božji zakon, mijenjali su zapovjed, izbačena druga zapovjed koja zabranjuje sklanjanje kipovima i slikama, onda podijeljena je 10. zapovjed na 2 da bi ostao broj isti. 4. zapovjed, subota prebačena na nedjelju, na poganski dan sunca, jel? Znači, nadalje, sama teologija spasenja koja govori da je Krist jedini preko kojeg se možemo spasiti i razvodnjena i to je prebačeno na Mariju i svece, znači na dobre ljude koji su pobožni, koji su umrli i koji navodno žive negdje na nebu i mi se molimo preko njih, onda oni posreduju pred Bogom za nas, oni i Marija. Pod 1, oni nisu u nebu, jer duša nije besmrtna, oni čekaju jutro uskrsnuća, a pod 2, jedini posrednik među nas je Boga i Krist. Znači onaj koji se žrtvovao za nas, jedini on može posredovati kod Boga za nas, za svaki grijeh koji mi napravimo. On kaže, evo ja sam se žrtvovao i za njega, ja sam umro za njega, ja sam proživio život bez grijeha za njega i tako dalje. Znači teologija koja je potpuno izbacila znači tu pogled na Krista i bacila ga na svece, zatim na razna hodočašća, na kupovanje oproštajnica, na razne običaje i forme, gdje čovjek doslovno nekakvim svojim dijelima napravi nešto loše, pa ajde da ja sad nešto napravim u protuvrijednosti da to kompenziram. Tako spasenje ne ide. Znači mi sami ne možemo ništa napraviti da se spasimo. U tom smislu mi ne možemo sami ništa ponuditi Bogu kao kompenzaciju za grijeh. Jedino Krist može svoju žrtvu ponuditi kao kompenzaciju za grijeh. Da. Znači sve to je ovdje bilo iskrivljeno. Dalje, to nije najgora stvar. Rekli smo da su oni upravljali političkim sustavom i da su putem svjetovnih vlasti prisiljavali ljude da vjeruju kako su oni htjeli. Ovdje kaže, bio je dano zaratiti sa svetima i pobijediti ih i dano je vlast nad svakim plemenim jezikom i narodom. Znači u srednjem vijeku, govorili smo prije par lekcija, znači ugnjetavanje, lagano nagovaranje, pritisci na kraj inkvizicija, sudovi, lomače, povjesničari se ne mogu složiti, između 50 i možda čak 150 milijuna ljudi da je završilo svoj život kao mučenici zato što nisu htjeli vjerovati ovako kako je ova institucija to htjela. Da. Nažalost, evo, to je realnost, to je nešto što bilježi povijest, ne možemo to jednostavno izbrisati, a i niti negirati, a i samo otkrivenje nam to otkriva što je zapravo se dogodilo, baš upravo kao što kažeš, vrlo precizno. Pa evo, nakon tog perioda, u tom periodu iza 1798. godine uzdiže se jedna druga zvijer koja kaže ovako, i vidjeh drugu zvijer. Koja je ta druga zvijer? Ovdje je sad zanimljivo, kaže zvijer nalik janjetu. Što je jedan oksimoron malo. Jel? Janje, bezazleno, nema Sam Krist je inače simboliziran kao janje. Janje koje je odvedeno na klanje, znači janje je bilo žrtva koja se prenosila u Starom zavjetu, za žrtva za grijeh. Zašto janje? Zato što je bezazleno, nema mane. A Krist koji je živio na ovoj zemlji u okolnostima koje mi živimo,
u iskušenju grijeha i tako dalje, nije nikad pogriješio. Znači, bez mane, on je bio žrtva bez mane, kao što je janje koje se prenosilo na žrtvu moralo biti bez mane, nije smjelo imati, ne znam, slomljenu nogu ili nekakve obilježje i tako dalje, to je bilo pravilo. I zanimljivo da ova zvijer nalikuje na janje. S tim da je Krist je u otkrivenju tamo na početku prikazano onom viđenju jednom kad je Ivan gledao, kaže janje, a onda je čuo, kaže, lav od Jude. Znači, Krist je istovremeno i janje i lav. Došao je prvi put na zemlju kao janje, ali drugi put će doći kao lav. Prvi put je došao da se žrtvuje za ljude, da im otvori put u spasenje, a drugi put će doći da im da presudu prema tome kako su se oni odnosili prema tome što im je ponudio, jel? I ova zvijer je nalik janjetu, jel? Sad za nju kaže, vidjeh drugu zvijer gdje izlazi iz zemlje. Za prvu je bilo rečeno da izlazi iz mora. Da. More predstavlja, znači, gusto naseljeno područje, narode, to je bila Europa tadašnja. Zemlja bi bila jedno pusto područje gdje nema toliko ljudi i gdje nema nekakvih carstava. Znači, zvijer je jedan politički sustav, jedna država i ona kad se formira, ako se formira na prostoru mora, ona bi morala ili fizički pregaziti nekoga, uništiti drugo carstvo ili ga nekako pokoriti sebi, kako je bilo s prvom. Ali ova dolazi iz zemlje, znači na prostoru gdje nije bilo jednog velikog carstva koje je imalo ekonomiju, vojsku, kulturu, religiju, neki identitet koji treba napasti, poraziti, već nastaje na jednom području, vidjet ćemo kojemu. Znači, kaže, imala je 2 roga poput jaganjca, a govoraše kao zmaj. Ovdje sad moramo napraviti, ovdje postoji zarez, znači imaše 2 roga poput jaganjca, to je početne faze te zvijeri. A govoraše kao zmaj, do toga ćemo doći kasnije. Ona nastaje, znači, otprilike u vrijeme kad je ova bila ranjena. I sad ako gledamo povijest ovoga svijeta, otprilike u to vrijeme, znači to je druga polovica 18. stoljeća, nastale su Sjedinjene Američke Države. Sad, ovdje kaže, ovoj primjedbi kaže za zvijer je rečeno da izlazi iz zemlje, a prema izvornom značenju riječ prevedena kao izlazi doslovno znači nicati ili rasti poput biljke. Nešto novo. Potpuno. Nešto novo što polako, biljka ne raste preko noći. Posijete sjeme pa onda treba vremena da uzraste. Zavisi koja je biljka. Jedan hrast, imate ono malo sjeme, a da bi narastao onaj ogromni hrast treba puno vremena. Dakle, ne može biti Europa. Da, ne može biti Europa. Znači, ako gledamo nova sila koja u to vrijeme nastaje, su Sjedinjene Američke Države. Sad, kako su one počele? One nisu počele 1798. One su počele skoro 200 godina ranije, znači prvi brod je oko 1620. godine, ja mislim da je bio sa Puritancima koji je došao u kolonijama sa Šucec, mislim da je bila. Jedna od onih gore sjeveroistočnih država današnjih. To su bili prvi bijelci, znači prvi bijeli stanovnici iz zapadne Europe, ne računamo Španjolce koji su do tad bili na jugu, koji su nešto kolonizirali, koji nisu formirali neku novu državu, nego kolonije koje su bile onako više radi ekonomije i iskorištavanja bogatstava i da se sve šalje u španjolsku centralu. Ovi su došli sa ciljem da nemaju veze s Europom više. Znači, to su bili ljudi koji su bježali od tadašnje Europe i njezinog sustava vrijednosti. Da pronađu slobodu. Da pronađu slobodu. Znači, ovo je vrijeme skoro, pa preko 200, skoro 300 godina otkako je Luter, recimo, pokrenuo reformaciju i tako dalje. I protestantske crkve su, koje su u početku krenule dobrim putem, odvojile se od katoličke crkve, razumjele su neke istine i tako dalje. Umjesto da su se razvijale dalje, one su stale. I ne samo to, nego više ni one nisu bile same sebi dovoljne, već su počele koristiti državu, isto kao i katolička crkva nekad, da lagano ljude upućuju šta bi trebali vjerovati, a što ne. Nisu bili toliko okrutni kao rimokatolički sustav, ali bilo netolerancije, konkretno u Engleskoj. Anglikanska crkva je bila državna, nacionalna crkva. I tamo kad su bili neki politički neredi ili tako nešto, kad se neko borio za vlast, ako je htio zadobiti naklonost Anglikanske crkve, onda je progonio ove druge manje crkve. Tu u vrijeme Engleskoj su bili kvekeri, puritanci, anabaptisti i tako dalje. I tu nije bilo slobode više. I iz cijele Europe ljudi koji su vidjeli to stanje kako jest, ali u prvom redu ovi protestanti su odlučili krenuti u novi svijet. Znači, jedno potpuno pusto područje, nenastanjeno. Čuli su za indijanska plemena koje su tamo bila, ali tu sad da riješimo ovaj problem zemlje, znači pustog prostora. Tu su bili indijanska plemena, razno ti narodi, ali tu nije bilo ni jedne jake države. To su bila sela,
Ljudi koji su bili živjeli onako više u prirodi, nije bilo ni blizu, ni malo slično carstvima koje su postale u Europi, u Kini, u Indiji i tako dalje. Znači, ovi su imali dovoljno prostora da dođu na istočnu obalu i da osnuju prve kolonije. I kasnije da se te kolonije množe, na kraju 13 kolonija je 1775. krenuo rat protiv Engleske, da se one potpuno osamostale. Kolonije su bile pod vlasti Engleske, ali onda u ratu koji je uslijedio oni se odvajaju i formiraju se Sjedinjene Američke Države. Znači, nova država je formirana u to vrijeme koja je imala dvije osobine koje su bile potpuno strane u Europi tadašnjoj. Znači, to su, kako ovdje kaže, republikanizam i protestantizam, odnosno dva principa, to su bili, znači, princip da nema kralja. Znači, kraljevske dinastije nisu bile birane od naroda, nego neki kralj je došao na vlast i onda njegovi potomci su, kakvi god da su bili dobri, loši, okrutni i dobri, oni su vladali ko zna generacijama do kad. Ili ih je narod možda srušio u nekoj revoluciji, ili ih je neko drugi srušio, ali nije bilo legalnog načina da ih se smijeni. Republikanizam nema kralja, nema doživotnih nekakvih dužnosti, već postoje, znači, izbori gdje narod bira ljude po nekakvim moralnim načelima. Podrazumijevalo se, ovi ljudi su bili, imali su određenu kršćansku, ajmo reći, etiku i moralu u svojem razmišljanju i ovakav poredak je bio idealan za to društvo. Dali su nekome mandat na par godina, ako bude dobar dobit će još jedan, ako ne bude smijenit će ga, doći će neko drugi. Dakle, nije bila apsolutna vlast i samovolja kralja. I drugo, bila je, znači, protestantski princip odvajanja crkve od države. Znači, prvi amandman američkog ustava koji dan danas stoji kaže da državna vlast ne smije donositi nikakav zakon kojim bi se promovirala nekakva religija ili neka druga religija zabranjivala. Znači, religiozno opredjeljenje, status ljudi je u toj novoj državi bio potpuno irelevantan sa njihovim građanskim pravima. Znači, nije se nikome uvjetovalo ova vjera, zbog nje možeš napredovati, ali zbog ove druge ne možeš i tako dalje. Tvoja vjera je tvoja osobna stvar, tvoj odnos sa Bogom je tvoja osobna stvar, a svi imaju jednaka prava da žive, da rade, zarađuju, da budu sretni i tako dalje. Iz tog razloga neki komentatori kažu je dan simbol janjeta, dva roga, znači dva roga, dva stupa, republikanizam i protestantizam. Znači, jedna nova država na novim načelima i koja nakon tog formiranja se vrlo brzo jako jača ekonomski u prvom redu. Nisu toliko ratovali, ali ekonomski su postali vrlo dominantni. I nakon 200 godina koliko je prošlo, danas u Sjedinjene Američke Države u ovom svijetu kakav jest, još uvijek prvorazredna velesila u svim područjima. Da. Znači, taj uspon mogu zahvaliti jako dobrom temelju koji su im oci nacije dali. Znači, vrlo zanimljivo kako su ti detalji zaista precizni, koliko možemo zapravo te simbole pretočiti u realnost što se događalo. I evo, bila je vjerska sloboda, no ovdje kaže dalje, u nastavku otkrivenja nam otkriva nešto opet drugo, nekakvu promjenu. Koju šokantnu promjenu će nametnuti zvijer, upravo taj nalik janjetu, što se rekao, nevina, tek početna, mala, odnosno naivna, evo, država, nova. Rekli smo na početku, zvijer nalik janjetu da je jako prodorječno i ovdje sam stih kaže, imala je dva roga poput jaganjaca, a govorila je kao zmaj. Znači, nalik janjetu. Sad, neki komentatori su gledali jednu životinju koja je karakteristična samo za Sjedinjene Države, to je američki bizon, koji ima dva jako mala roga kad se gleda, ali kad ga gledate, to je malo jača životinja. Jača i pretpostavljaju da je možda Danielu bio prikazan simbol bizona. On bizone nije vidio, nije znao, odnosno Ivan, ne Daniel. I možda je to vidio pa rekao, eto, bizon kao bizon izgleda kao zvijer, znači onako mrk, nabildan, što bi rekli, a ima dva mala roga. Usporedbi s ovom zvijeri koja ima rogove ogromne. Jel? Moguće da je to vidio pa da je zato rekao zvijer, a ima rogove kao janjeta. Ali, kaže, govoraše kao zmaj. I sad ovdje kaže, ona vrši svu vlast one prve zvijeri pred njom i čini da se zemlja, oni koji žive na njoj, poklone prvoj zvijeri koju ono bijaše izrečena njezina smrtna rana. I čini da im se svima, i malima, i velikima, i bogatima, i siromašnim, i slobodnjacima, i robovima dade žig na njihovu desnu ruku ili na njihova čela. Evo, upravo smo došli do onog stiha koji smo rekli u uvodu. Sad. Ovdje sad kaže, ovo je komentar i sad ovo ćemo naglasiti, važno je, komentar je iz knjige Velika borba koja je pisana prije 140 godina.
Tu se kaže znači da će ta država sa svim ovim što smo rekli, naprednim pravosudnim sustavom, naprednim ustavom, naprednim institucijama, krenuti u istom smjeru u kojem je krenula i prva zvijer. Znači jasno kaže, svu vlast prve zvijeri je činila i natjerala je sve koji žive na zemlji, znači cijela planeta Zemlje, da se klanjaju prvoj zvijeri. Vidjet ćemo na koji način, jel? Znači ovdje kaže, govor države te pokvarene se očito kroz djelovanje njezinih zakonodavnih i sudskih vlasti. I upravo takvim postupcima će zanijekati liberalna i miroljubiva načela koja je proglasila temeljima svoje politike. Proročanstvo da će govoriti kao zmaj, vršiti svu vlast prve zvijeri i jasno najavljuje razvoj duha netolerancije i progona kakav su pokazivale sile simbolizirane zmajem i zvijeri nalik leopardu. A tvrdnja da se zvijer sa dva roga čini da se zemlji njezini stanovnici klanjaju prvoj zvijeri, znači da će autoritet države se koristiti kako bi se nametnulo neko bogoštovno držanje koje predstavlja iskaz odanosti papinstvu. I tako bi djelovanje, kaže ovdje, bilo potpuno suprotno načelima države, Ustavu, deklaraciji nezavisnosti i tako dalje. Znači, to će se dogoditi. I sad, mnogi ljudi se pitaju i kako je to moguće. Da. Ovo je pisano prije 140 godina. U to vrijeme Amerika imala jednu protestantsku, ne bih rekao pobožnost, znači prosječni Amerikanci nisu bili nešto pobožni u to vrijeme jako. To vrijeme živjelo se kako se živjelo, jel? Znači nekakav nemoral i nekakav svjetovnost i materialistički način života, to već bilo tamo da kako razvijeno i kapitalizam je tamo bio razvijen na najjači mogući način u to vrijeme, jel? Ali imali su protestantski odnos prema rimokatoličkoj crkvi. Znači vrlo odbojan, jako negativno su gledali na općenito na povijest te crkve što ona radila. Jedan zapis kad je papa, ne znam koji je točno bio, poslao jedan kamen da se ugradi u kip slobode, da to bude kao njegov dar svim američkim državama, onda su ljudi u brod ga kamen doveze na brodu, narod je rekao nek se kamen baci u more, da ga ne žele kao dio kipa slobode, jer kip slobode ne može zadržavati nešto što je dar institucije koja se potpuno protivi svakoj slobodi. To je bio njihov stav američki u to vrijeme. Talijani i Irci, recimo, bili su jedni od nacija koji su bile doseljenici tamo, oni su bili katolici i oni su bili dosta i potisnuti kad se gleda na marginama društva, nisu mogli napredovati, nisu neke poslove baš imali, u lučkim gradovima su bili premještali teret tamo u lukama i tako dalje, boksom se bavili to. Na neki način su bili diskriminirani, to nije baš bilo u duhu samog ustava njihovog, ali pokazivalo se da ta nacija takva kao je sa slobodama koja ima da mrzi samu pomisao na rimokatolički sustav vrijednosti. U to vrijeme je bilo, znači katolika u Americi, bilo je i crkava njihovi, bile su već škole, jezuitske redi osnivaju neke škole i fakultete, ali ovo je bio dominantan stav u Americi. Vrhovni sud njihov koji ima 9 sudaca, to su uglavnom sve bili protestanti, katolika uopće nije bilo. Doći ćemo do toga kako je stanje danas. U tom i takvom ozračju Ellen White piše ovo proročanstvo, da će se te dva sustava vrijednosti koji se ne podnose, da će se na kraju spojiti kao jedan da budu. Zvuči nevjerojatno, ali danas za par godina svako može, ko prati događanja u svijetu, ko malo po internetu surfa, vjerojatno je čuo za pokret ili agendu kršćanski nacionalizam, koja se u Americi razvija. I to vrlo brzo. Vrlo brzo se, i to naročito u administraciji Donalda Trumpa. I ako to gledamo, tu su uglavnom hrpa ljudi koji su protestantski pastori, iz raznih crkava, evangelici, baptisti i tako dalje, pentakostalci i tako. I ako gledate njihovu retoriku, ideje koje oni iznose, oni otvoreno govore da je Amerika, govore o problemima realnim koji postoje u Americi, znači bezakonje, nasilje, ubojstva, raspad obitelji, raspad nekih moralnih uzusa i tako dalje, problemi suverenog svijeta, da tako kažemo. I oni kažu da je to zato što je Amerika napustila Boga, da se mora vratiti Bogu, da se kompletan nekakav utjecaj crkve u društvu treba povećati, da od škola pa nadalje na ovamo, da utjecaj crkve treba biti i u vladajućim strukturama, kako lokalno, kako na državnoj razini, u pravosuđu, gdje god da može. Što na izgled nije loše. To na prvi pogled ne izgleda loše. I konačno imamo ljude
koji govore otvoreno, znači protestantski pastori koji govore da je princip razdvajanja crkve i države jedna glupost i besmislica, da je to ne valja. A onda u novije vrijeme čak ima ih koji govore da ovo tumačenje standardno koje mi kažemo da država i crkva trebaju biti odvojene, da su to oci nacije tako napravili, deklaracije nezavisnosti, tvrde da to nije istina, da se to krivo tumači, da su oni mislili nešto sasvim drugo. Pojam slobode koji su Amerikanci imali i koji je temelj slobode i koji mi imamo ovdje u Europi, danas i veći dio svijeta, se polako zamagljuje. Znači, pod utjecaj ove agende se polako vidi. Znači, u Trumpovoj administraciji oni itekako su utjecajni, vidjet ćemo koliko će to daleko ići, ali isto tako da spomenemo Američki vrhovni sud, ima, ako se ne varam, 7 katolika i 2 židova. Okrenula se situacija. Protestanata više nema, koliko znam. To je sad, nedavno sam vidio gdje je neko analizirao sastav suda, mislim da je bilo 6 katolika, 2 židova i jedan da je bio nekakav, ne znam, polukatolik, poluprotestant. Da, to se sjećam. Nešto tako je bilo. To je bilo ranije. Znači, neke stvari se u toj Americi itekako mijenjaju polako u skladu s proročanstvom prije 140 godina. Prije nekih 20-30 godina ovaj pokret kršćanskih nacionalista toga nije bilo. Prije 50 godina protestanti u Americi su se bavili propovjedanjem, evangeliziranjem. Recimo Billy Graham je bio poznati evangelizator, držao je ne znam koliko propovjedi, poznat svjetski i tako dalje. On je bio tipični predstavnik protestanata. Znači propovijedanje, propovijeda evanđelje, poziva ljude na pokajanje, govorimo o Kristovoj žrtvi, o spasenju. Današnji protestanti u Americi polako su zaboravili na evangelizaciju. Njih ne zanima propovijedanje evanđelja, njih zanima da oni utječu na svjetovnu vlast i bave se humanitarnim radom, nekakvim stvarima koje objektivno nisu toliko prioritet crkve koliko jedne svjetovne vlasti. Humanitarni rad, to može i svjetovna vlast napraviti, ne mora crkva. Ali propovijedanje evanđelja, vijest o spasenju, to ne treba raditi država, to treba raditi crkva. Tu su se izgleda uloge potpuno promijenile. Znači, crkve se više ne bave s onim čim bi trebali baviti, nego polako gledaju kako da svoj utjecaj šire preko državnih institucija. Na taj način Sjedinjene Američke Države su na putu da se ponašaju na isti način na koji je Rimokatolička crkva se ponašala u srednjem vijeku. Budući da je to druga zvijer, ne ona prva, zato se kaže da će ona, kako ćemo ovdje vidjeti, načiniti ikonu zvijeri, znači sliku nečeg što je prije bilo i radit će isto što je to carstvo prije njih radilo. I kako će nametanje žiga zvijeri dovesti do propasti Sjedinjenih Američkih Država? Pa, svaki narod na ovom svijetu i svaka nacija imaju neki svoj rok trajanja, znači pred Bogom koji to promatra. Vidjeli smo tamo još na početku ovog tromjesečja kad je Nabukadnezar imao onaj san gdje je govorio, gdje je Bog njemu dao poruku preko onog kipa na koji način će se smjenjivati svjetska carstva. I vidjeli smo neku pouku iz svega toga da svako od tih carstva je dobilo svoju priliku da upozna pravog Boga. Nabukadnezar je na samom dvoru imao Danijela i njegova 3 prijatelja. I još je imao primjer. Da, imao je primjer na samom vrhu države, a još je okolo po Babilonu bilo Izraelaca. Nisu baš svi bili najbolji, ajmo reći, ali bilo je oni koji su bili vjerni, koji su bili misionari. Danijel je preživio pad tog carstva i došlo drugo carstvo. On je još uvijek bio na vrhu gore. Perzijsko carstvo je imalo priliku preko njega upoznati pravog Boga. Grčko je imalo svoju priliku na teritoriji Rimskog carstva je sam Krist živio 33,5 godine. Znači, i tamo se kršćanstvo širilo, dakle, Rimsko carstvo je možda zbog toga trajalo najduže. Trajalo je ko ova prethodna 3 i imalo je priliku da upozna ko je pravi Bog. Odbacilo ga i propalo je. I Sjedinjene Države su, ajmo reći, dobile veliki kredit kod Boga, da tako kažemo, sa svojim nastankom, koji je bio potpuna suprotnost svemu što je do tad bilo u svijetu, sa ustavom i načinom razmišljanja koji je bio potpuno drugačiji od onoga što je tad bilo. One su, znači, u početku bile janje, ali na kraju govore kao zmaj. I sad ovdje kaže, svako stoljeće razuzanosti gomililo je gnjev za dan gnjeva. A kad dođe vrijeme, mjera bezakonja se ispuni, Bog će učiniti svoje neobično djelo, pokazat će se kako je strašno istrpiti Božje strpljenje. Rekli smo malo prije, znači Sjedinjene Države imaju svoje probleme, znači nered, kriminal, korupcija i tako dalje, svega, ali cijeli svijet to ima. I oni to imaju. I ako pratite sad sa svjetskih nekih postulata, ekonomiju, geopolitiku i to, oni imaju abnormalno veliku vojsku,
imaju jako veliki dug, već se govori da se hrpa novca štampa bez pokrića i tako dalje, da to ne može dugo trajati, da kad tad mora pukniti ekonomija, ali nikako da pukne, evo. Ja se sjećam prije 18 godina su neki ljudi predviđali, evo iduće godine, to je bila 2009. Kao gotovo, pukne dolar, puklo sve. Nije, još uvijek stoji. Još uvijek ta institucija kao takva postoji. A gledamo ponašanje Sjedinjenih država na globalnoj sceni, to je politička i to sad svako danas vidi ko prati događaje u svijetu, oni se ponašaju kao svjetski policajac. Znači oni interveniraju svugdje u svijetu, proglašavaju gdje god ima nečega vrijednog svojom interesnom zonom, petljaju se u međudržavne odnose, drugi države i tako dalje. Na neki način djeluju kao svjetski policajac i to je ponekad iritantno, jel? Ali oni su najmoćnija sila na svijetu i to mogu. I kao takvi utiru put da jednog dana mogu svijet prisiliti na nešto, vidjet ćemo u idućim pitanjima šta, globalno, znači oni zadobivaju globalnu dominaciju, ali u ovom trenutku još uvijek nisu napravili jednu stvar. Znači, ovdje kaže, u trenutku nacionalnog otpada, kad se sljedeći socijalnu politiku vladari zemlje svrste na stranu čovjeka grijeha, tada se mjera krivnje ispunjava i nacionalni otpad postaje znak za nacionalnu propast. Znači, Sjedinjene države ovakve kakve jesu, svjetski policajac, grabežljivac koji okolo ratuje, kupi bogatstva prirodna, bogat je abnormalno i tako dalje, to sve nije Božji sustav vladavine, to sve nije život u skladu s onim kako je Bog zamislio ovaj svijet, ali još uvijek postoji vjerska sloboda u Americi. I mi ovdje još uvijek imamo vjersku slobodu, kakav god da je svijet i Europa sa svojim problemima, ekonomijom, korupcijom, ovako onakva, ko prati medije zna o čemu govorim, i mi još uvijek imamo vjersku slobodu. Ovdje kaže da onog trenutka kad Sjedinjene države napuste taj status koji su imali onda, kad zabrane vjersku slobodu i kad počnu nametati zapovjedi koje nisu Božje kao Božje, silom počnu nametati cijelom svijetu da ih prihvati, da su kao nacija pred Bogom bankrotirali. I da će im se onda dogoditi ova propast koju svi danas proriču svake godine. Propašće dolar, propašće ovo, propašće ono, propašće onda kad Sjedinjene države naprave ovo. A u idućem pitanju vidjet ćemo šta će to biti. Evo, dolazimo do toga da otkrijemo sad što je žig zvijeri. Što je znak autoriteta Rima? Konkretno, jel možemo nešto povezati sa time? Možemo. Znači ovdje kaže opet sad Danijelovo proročanstvo: i govorit će drske riječi protiv Svevišnjega i zatirati svece Svevišnjega i pomišljat će da promijeni vremena i zakone. Ako gledamo sad samu katoličku teologiju i općenito njihove izjave, onda možemo reći da oni kažu da njihov autoritet koji oni imaju nad cijelim svijetom je čin promjene subote u nedjelju. Iz one protestantske reformacije oni su to koristili kao nekakvu satisfakciju tipa eto, protestanti su se odvojili od nas, ali su zadržali nedjelju. To je njihova izjava. To je njihova izjava i postoji jedna scena koja je bila na koncilu u Trentu, 1018 godina, onaj dugi koncil što je bio sredinom 16. stoljeća, kad je reformacija se zalaufala po Europi, jedna država za drugom odbacuje autoritet crkve, jel to, i onda je taj koncil sazvan šta da se radi. I kaže da je na tom koncilu bilo dosta biskupa koji su rekli da bi možda crkva trebala saslušati to što govore protestanti, možda su oni u pravu teološki, možda smo mi stvarno otišli u krivom smjeru. I onda jedan biskup rekao, kaže ne, kaže kad bi to što protestanti rade bilo od Boga, oni, kaže, tvrde da se temelje samo na Bibliji, na crkvenoj tradiciji, kaže, oni bi onda svetkovali subotu, koja je biblijska uredba, a ne bi prihvaćali nedjelju, koja je naša tradicionalna uredba. Vrlo zanimljivo priznanje. Znači, ako bi danas raspravljali o suboti i nedjelji, u protestantskom svijetu, nažalost, ima ljudi koji ne razumiju to i koji drže nedjelju, oni sami ne znaju zašto ju drže. Pa pokušavaju nekako relativizirati Božje zapovjedi, recimo Benny Hinn, mislim da je bio Rick Warren, jedan poznati protestantski pastor, kad su ga pitali šta znači 4. Božja zapovjed, kad kaže da se 6 dana radi, da se 1 dan odmara, on je rekao, pa kaže, eto, 1 dan u tjednu trebate odvojiti za sebe, za svoj odnos sa Bogom, za odmor. Kaže, 6 dana radite, a 1 dan koji vi hoćete odvojiti. Utorak može. Može utorak, može četvrtak, koji god. Znači, on sam ne zna objasniti zašto baš nedjelja. I mnogi protestanti imaju taj problem. Katolici nemaju s tim nikakav problem i prije negdje u 19. stoljeću jedan biskup, mislim da je bio iz New Yorka, je ponudio novčanu nagradu onome ko
ne znam koliko je bio iznos, samo na temelju Biblije, bez ičeg drugog dokaže ispravnost svjetkovanja nedjelje, promjeni subote nedjelju i kaže do dan danas niko nije podigao nagradu, jer je to nemoguće. Znači, subota je Božji znak, ako govorimo da je dana prvim ljudima, prije posljednja bilo koje nacije, dakle, argument jedan onih koji se protive je da je ona dana Židovima, nije, dana je prvim ljudima, koji su roditelji svih nacija na ovome svijetu. Židovima je samo ponovljena. I jasno se govori o Ezekijelu da je ona, kaže, znak između mene i vas kojim vas posvećujem, znači znak ili pečat. Također 4. zapovjed u sebi sadrži gdje se kaže da je Bog stvorio nebo, zemlju, vore i tako dalje. Znači gdje se ime Božje, njegov autoritet, dakle on je stvoritelj i njegova jurisdikcija gdje nalazi upravo u 4. zapovjedi. To se sve nalazi u 4. zapovjedi. To su neki pravnici čak proučavali i rekli su da je to nevjerojatno nešto. Od svih 10 zapovjedi samo ta 4. zapovjed ističe, znači ime, autoritet i područje djelovanja zakonodavca. Znači ta zapovjed je pečat Božji. Nasuprot tome se u ovom 13. poglavlju Otkrivenja govori žig zvijeri. Znači imamo pečat Božji, imamo žig zvijeri. Pečat je inače nešto što se daje na dokumente, što se ovjerava, da tako kažemo, dokument, dok je žig nešto što se davalo stoci ili robovima. Znači slično, ali nije isto. Znači pečat je jedan konačni znak nasuprot žiga, a u ovom trenutku možemo reći samo, znači, znak autoriteta je, znači, sama nedjelja. Promjena subote na nedjelju. Pa i to je navode, mislim. To su njihovi navodi, znači to nije nešto što mi izmišljamo. I poanta koja se tu nameće je da će na kraju postojati izbor gdje će cijeli svijet pod djelovanjem ovih dviju sila morati doći do ili, znači ili jedno ili drugo. Znači ovo je znak autoriteta Rima, a sad u idućem pitanju ćemo vidjeti na koji način će se to sudariti sa konceptom koji Bog daje. Znači ovaj stih sa početka je, mnogo ljudi se time bavi danas i ideja nekakve zvijeri koja će vladati u budućnosti i koja će na neki način prisiljavati ljude, vladati diktatorski, nije strana danas. Vi recimo danas možete naći po internetu hrpu raznih, ajmo reći, teorija zavjere gdje se govori o nekakvoj tajnim društvima koja planiraju da vladaju svijetom jednog dana, da ukinu demokraciju, slobode, da kontroliraju apsolutno svakog pojedinca na zemlji, da uvedu jednu religiju i tako dalje. Znači to nije, taj koncept je u skladu s ovime što mi govorimo. Jedino što se tu baš ne definira ispravno tko su ti koji će vladati, na koji način i na koji način će ocjenjivati ljude. Također ideja ovoga žiga se spominje u svijetu današnje tehnologije. Recimo prije 50-40 godina, negdje otprilike kad se pojavio bar kod na proizvodima u trgovini, onda su bar kod sa onim kakav jest i postojali su uređaji za očitavanje gdje se iz koda učitavaju svi podaci o proizvodu, koja vrsta, kad je proizveden, rok trajanja i to. I onda je krenula priča da će nešto slično biti ljudima ugrađivano, da će imati, ne znam, bar kod na čelu, pa da će nekakvi čip biti ubačen u ruku ili tako dalje. Ljudi su razmišljali u kontekstu tehnoloških mogućnosti. Danas je tehnologija stvarno napredovala jako, od onda na ovamo. Recimo, govori se jako puno, to je sad već ima 10 godina, o ukidanju gotovinskog novca. Vi danas, na primjer, kad plaćate novčanicama negdje, niko vas ne može nadgledati gdje ste vi plaćali, šta ste kupili, koliko i tako dalje. Dok svi plaćaju gotovini, nema kontrole. Kad plaćate sa karticama elektroničkim, one su dio jednog sustava i naravno neko vas može nadgledati, aha, tog i tog danas je bio u Šparu, kupio si robe vrijednosti 43 eura, te i te artikle, pa onda gledaju mjesec dana, aha, on kupuje to i tu se mogu neke statistike raditi, šta taj čovjek kupuje, kakve su navike i to. Ako bi neko ukinuo gotovinski novac, onda bi kompletno svaka transakcija koju radite bila od nekog, postala bi mogućnost da se kontrolira. I također banka vam može poništiti karticu, može zablokirati. Postoje pravila danas u banci zašto, ako ste otišli u minus, ako, ne znam, dužni ste i tako dalje, ne plaćate neke dugove i to.
Ali ako postoji ta mogućnost, postoji mogućnost da sustav koji to nadgleda da uzme neke druge kriterije u obzir da bi nekoga isključio iz sposobnosti sudjelovanja u ekonomiji, plaćanja. Ali sve to što i još mnogo toga odvraća pažnju od onog bitnog. Da, znači ovo su sve tehnološke mogućnosti koje će moguće biti korištene jednog dana da se neposlušno ljude sustavu sankcionira. Dakle, vrlo moguće da je to istina. Ali ako bacimo cijeli fokus samo na te nekakve bezgotovinsko plaćanje, čipove i tako dalje, onda gubimo fokus ovoga šta je zapravo pečat, šta je žig. Znači, konkretno, na kraju će zapravo ljudi biti dovedeni u situaciju da ili, da se odluče. Danas još postoje neutralni. Danas postoje ljudi koji vjeruju razne stvari koje su pogrešne, ali ne znaju šta je istina. I oni nisu u tom trenutku još uvijek pred Bogom krivi jer ne znaju šta je istina. Postoje ljudi koji svetkuju, recimo, nedjeljni dan. I oni stvarno misle da je to Božje zapovjed, oni to iskreno vjeruju i toga se drže. Oni ne znaju istinu i Bog ih u ovom trenutku to tolerira. Ali će doći trenutak kad će cijeli svijet znati potpuno istinu. Sve o tome koji je dan od obora. Kako se spašavamo. I moći će se odlučiti. Oni koji se odluče za Boga, u trenutku kad bude cijeli svijet natjeran da bude protiv, oni će se isticati po tome što će, znači, u trenutku potpunog pritiska, pod prijetnjom ekonomskih sankcija, pod prijetnjom na kraju smrtne kazne, da će ostati na Božjoj strani. Znači, oni su primili pečat Božji. Znači, to što oni drže ispravni dan od odmora, u trenutku kad je to zabranjeno na globalnoj razini, kad je cijeli svijet protiv toga, dokazuje da su oni izgradili odnos sa Bogom pravi, onaj koji ih je spremio za vječnost. I to što trenutno se događa, to je pečat Božji. Znači, oni pokazuju da su primljeni. S druge strane, svi ovi drugi su primili žig, kao robovi. I tu se sad govori žig na desnoj ruci, odnosno na čelu. Jel? Sad kad bi sad razmišljali o čipovima, o gradnji čipova, neko bi pitao, pa a zašto sad baš na desnoj ruci ili na čelu? Pa čip možeš bilo gdje ugraditi. Nema baš nekog smisla. Mi razumijemo da onaj ko primi žig na desnu ruku, simbolično se hoće reći, on je prihvatio cijeli taj sustav i lažno učenje samo zato da izbjegne sankcije, da preživi i nada se boljim vremenima. Jel? S druge strane, onaj ko primi na čelo, inače tu se nalazi čelni režanj mozga, on je svojim razumom, svojim nekakvim rezoniranjem, sustavom vrijednosti prihvatio to kao istinu. On vjeruje u zabludu da je istina, bez obzira na to što je imao priliku vidjeti šta zapravo je istina. Taj čovjek je svojom voljom primio to i zato je on primio žig na čelo, ne na ruku. Evo, dolazimo do toga da ćemo imati suprotstavljene pokrete. Jedan koji će nastojati da prosvijetli duše upravo istinom, a ima one drugi koji će nastojati da nametne žig zvijeri. Kako će se to sve otprilike odvijati? Pa ovdje kaže, propovjedat će se evanđelje o kraljevstvu po svemu svijetu za svjedočanstvo svim narodima i tada će doći svršetak. Znači ovdje vidimo kako Bog postupa s ljudima. Prvo će im svima dati istinu, potpuno istinu na uvid. Da niko kasnije ne može reći kad bude prevaren, ja nisam znao. Niko to neće moći reći. Na kraju jednog dana kad se ljudi nađu pred Bogom, nepokajani, kaže da nijedan neće reći, ja ovdje sam nepravedno, ja bi trebao biti na nekom drugom mjestu. Svi će priznati, ja sam kriv što sam ovdje. Znači, to je pod jedan. Znači, imamo propovijedanje istine o Bogu po cijelome svijetu. Sad ovdje kaže da će ustati lažni kristi, lažni proroci, izvodit će velike znake čudesa da bude li moguće zavedu izabranike. A onda ovdje u otkrivenju opet kaže da zavodi one što žive na zemlji zbog znakova koji je dano činiti pred zvijeri, govoreći onima što stane na zemlji načine lik zvijeri, koja je umrla i oživjela. I sad kaže, dan je dah liku zvijeri, dakle obnavlja se institucija povezanosti crkve i države i progonstva onih koji drugčije vjeruju. I kaže, vidjeh iz usta zmajevih, iz usta zvjerinih, iz usta lažnog proroka, 3 nečista duha nalik žabama, duhovi zloduha što čine znakove koji odlaze po kraljeve zemlje svega svijeta i skupe na boj. Znači ovdje se govori o prijevari. Znači ovdje sam Krist je rekao lažni Krist, lažni proroci, ovdje kaže zavodi. Kad je neko zaveden, on je prevaren s nečim što je djelovalo njegova osjetila na emocije, na nekakvo njegovo iskustvo i tako dalje. Kaže, zavodi oni što žive na zemlji zbog znakova koje je dano činiti pred zvijeri. Ovdje sad nije citirano, kaže se da drugu zvijer da će čak činiti da oganj s neba
pada pred ljudima. To je zanimljivo. Znači, u Bibliji imamo jednu situaciju u vrijeme proroka Ilije na gori Karmel, gdje je bilo natjecanje između njega i Baalovih proroka. Znači, svako je dobio neki tajming da se moli svom Bogu da spali ognjem žrtvu na oltaru. Baalovi proroci nisu uspjeli, Ilija, odnosno njegov Bog je reagirao i spalio je. To je bio znak ko je pravi Bog Izraelcima. Ovdje to čini sustav koji je protiv Boga. Odnosno neko je rekao jednom, kaže ovdje oganj pada na pogrešan oltar. Ali to znači da mi moramo biti spremni potpuno izgraditi spoznaju istine, iskustvo s Bogom, da nas ovakve nekakve čudesa koji će biti, da nas to ne zavede. Prevare, no? Trenutno u svijetu imate čudesa, možete čuti raznih crkava, ne znam, isceljenja, govorenja o jezicima i tako dalje, razne manifestacije gdje postoji nadprirodna komponenta koju se ne može objasniti racionalno, a to je još uvijek lokalno, nije globalno, nije u medijima. A ovdje kaže da će se događati po cijelom svijetu, bit će globalno i neće biti onako nepovezano, nego će biti u službi ideologije koju ove dvije zvijeri, znači Sjedinjene Američke Države, Rimokatolička crkva, ujedinjena ideologiji spojanja crkve i države promoviraju po cijelom svijetu. Znači čuda razna prikazanja, razne stvari koje trenutno mi vjerojatno ne možemo ni pojmiti šta će se događati, ali bit će čuda. Ovdje kaže Krist da ako bude moguće da prevari izabranike. Ovo malo čudno zvuči, pa kako neko ko je spoznao potpuno istinu, kako može na kraju biti prevaren? Očito da može, da će prevara biti vrlo jaka. Znači prijevare u kombinaciji sa stvarima koje će se događati u zemaljskim institucijama. Znači rekli smo tamo prije par pitanja da postoji taj američki ustav koji ne dozvoljava neke stvari. Da li će taj ustav biti mijenjan? Da li će biti zakoni promijenjeni? Da li će biti doneseni neki novi zakoni koji će zaobići stare? Da li će ljudi to jednostavno ignorirati? To ne znamo u ovom trenutku. Ne znamo ni koja će tehnologija točno biti primijenjena u onoj krajnjoj priči ovoga svega. Znači prvo će se događati prijevare, događat će se nekakva čudesa, ljudi će propovijedati o tome da je Božji zakon izmijenjen, da je većina ovdje u pravu, da je manjina zaluđena i tako dalje. Isto tako mi govorimo ovdje, znači oni koji govore o kraljevstvu po svemu svijetu, za svečanstvenim i narodima, oni govori o pravom religiji, o promjeni karaktera, o promjeni načina razmišljanja. Ova religija s druge strane nema promjene karaktera, tu je sve dozvoljeno, tu se sve može vjerovati koga god želiš, samo će postojati te neke zajedničke točke vjerovanja koje možemo danas vidjeti u ekumenskom pokretu. Da, ako gledate danas ekumenski pokret u svijetu, pa tu je hrpa crkava, kršćanskih, nekršćanskih, poganskih, ovakvih, oni zajedno objektivno nemaju što tražiti, ali opet su se ujedinili oko borbe za klimu, za ekologiju, za siromaštvo, za mir u svijetu i tako dalje. To su stvari koje se ne tiču crkava. To su građanske stvari koje bi se trebala baviti građanske vlasti ovoga svijeta. Prava crkva bi se trebala baviti propovijedanjem evanđelja. Znači vidimo i ujedno razlog zašto cijeli taj sustav Biblija naziva Babilon. Babilon inače znači zbrka i pometnja. Znači prva zbrka je bila kod Babilonske kule gdje su poremećeni jezici pa su ljudi mogli razići. A nakon mnogo godina, evo, cijeli taj svijet sa različitim jezicima, različitim religijama se opet ujedinjuje protiv Boga pod vodstvom ovih dviju zvijeri. Prvo putem prijevare, putem navlačenja, mita i tako dalje. Ovdje kaže da će se ljudima nuditi položaj, nagrada i tako dalje. A kad ne budu, na kraju će na globalnoj razini biti donesena smrtna presuda, smrtna kazna za sve one ljude koji ne budu vjerovali onako kako svjetska ta nomenklatura naređuje. Znači to ajmo reći finiš događanja, finiš stremljenja cijele povijesti ovoga svijeta. Danas ljudi predviđaju svašta za budućnost, ovo i ono, ali ovo je budućnost prema kojoj idemo. Vjerujem da smo pomogli mnogima koji su željeli slušati što kaže otkrivenje i da smo otkrili i odgovorili na ova razna pitanja koje smo obećali u uvodu da ćemo odgovoriti. I moja želja da svi mi kao kršćani možemo isto kazati: pokažite nam iz Božje riječi ako u čemu griješimo. Dakle, moramo biti iskreni u onome što proučavamo i stabilni i bliski sa Bogom i na taj način ćemo biti sigurni da će nas Bog voditi, da nećemo biti prevareni i da ćemo na kraju zadobiti spasenje koje nam je Isus obećao.